Dobroveče, dragi slušalci. Naša večerašnja emisija u cijelosti je posvećena najvećoj zvijezdi rock'n'rolla, gospodinu Elvisu G. Kurtoviću i njegovom pratećem sastavu Meteorsima. Za naše mlađe slušalce evo nekoliko osnovnih biografskih podataka o Elvisu. Elvis je rođen kao dijete iz mješovitog braka, od oca crnca i majke bjelkinje. Od majke je naslijedio ljubav prema countryu, pa kao ilustraciju poslušamo jedan Elvisov country napjev, In Our Country. In our